a reprezentacija odradila je još jedan kvalifikacijski ciklus na putu prema svjetskom prvenstvu u Kataru, kao i u 21 vrsta za europsko prvenstvo. Uz Dalićeve i Bišćanove izabranike u akciji su bile i hrvatske selekcije u 18 i u 19. Hrvatska u 18 koju vodi Tomislav Rukavina odigrala je u Istri 3 utakmice u sklopu prijateljskog turnira. Prvo su na Aldo Drosini izgubili od Belgije 2-1, dok su ostale dvije protiv Danaca i Čeha pobijedili rezultatom 1-0. Na kraju su završili drugi sa 6 bodova iza Belgijaca, koji su turnir zatvorili s maksimalnih 9 bodova. U zadnjoj utakmici protiv Češke pobjednički jedini zgoditak na dvoboju zabio je Marin Šotiček 2 minute prije kraja. Izbornik U18 hrvatske nogometne reprezentacije Tomislav Rukavina zadovoljan je sa zadnjom utakmicom i s cjelokupnim turnirom. Danas smo uspjeli dobiti jednog dosta fizički jakog protivnika. Utakmica je bila, s obzirom na uvjete, dosta teška. Naravno, nije bilo tu nekakve ljepote u igri samoj, ali bilo jako puno duela, bilo jako puno skoka, agresije i ono što mi je najvažnije da je cijela naša momčad pokazala jedan visok stupanj i odgovornosti i koncentracije i tog nekakvog momčadskog duha i zaista im na tome čestitam. Moram pohvaliti cijelu organizaciju turnira, sve je bilo na vrhunskom nivou, od terena, od smještaja, protivnici, apsolutno sve zaista za pet. A dok su izabranici Tomislava Rukavine harali po Istri, njihovi malo stariji kolege Puleni i Josipa Šimunića svoj također prijateljski turnir igrali su u Zagrebu. U prva dva kola upisali su identične remije protiv Rusije i Švicarske od 3-3, da bi u zadnjoj utakmici pobijedili vršnjake iz Bugarske s visokih 3-0. Mladi Hrvati dominirali su od samog početka. Prvi je u 20. minuti zaprijetio Ivan Šaranić. Njegov udarac odlazi tik uz vratnicu. Samo dvije minute kasnije Hrvatska vodi. Dobru akciju pogotkom je okrunio Franjo Ivanović i od 22. Hrvatska-Bugarska 1-0. Nedugo zatim prvi put prijete Bugari. Također jedna dobra kombinacija po desnoj strani. Na kraju je s otprilike 5-6 metara opalio Martin Sorako. Odlično brani Franko Kolić. Evo nam i 11-terca za mlade vatrene 10 minuta prije kraja prvog dijela. Ivan Šaranić ubacio iz slobodnog udarca, a u kaznenom prostoru Aleksandar Bukov najprije igra rukom, a zatim ruši Ivanović. Sudac Ante Čuljak nije dugo razmišljao i pokazuje na bijelu točku. S koje je po četvrti put na ovom turniru precizan Ivan Šaranić, koji dvostručuje hrvatsko vodstvo. Na samom kraju prvog dijela imali su gosti iz Bugarske još jednu priliku za pogodak. Ovoga puta otišlo je preko hrvatskih vrata. U drugoj dionici nismo vidjeli puno, ali smo vidjeli dovoljno. Pola sata prije kraja još jedna odlična akcija naših reprezentativaca. Suradnja Lusavec, Šaranić, Peljak, Macolić i na kraju Ivanović zabija svoj drugi pogodak na susretu za konačnih 3-0. S izbornikom Josipom Šimunićem dotakli smo se turnira i kvalifikacija za europsko prvenstvo koje će se igrati sljedeći mjesec. Protivnici Hrvatske bit će Gibraltar, Armenija i Škotska. Jako smo zadovoljni sve u svemu. Šteta za ovu, pogotovo u drugu tekmu, kad smo vodili, primili smo taj pogodak pred kraj tekme, ali sve u svemu zadovoljan sam. Radili smo dosta na sitnice, u detalji, na treningu zadnji par dana i oni su to danas jako dobro i korektno radili, momci, i eto, zasluženo smo pobijedili i čestitam igračima. Evo sad, kako vi volite reći, slijedi ono pravo za mjesec dana kvalifikacije za europsko prvenstvo, Armenija, Gibraltar i Škotska, ako se ne varam. Što ovdje očekujete, što znate o tim protivnicima? Pa evo, pomalo već smo informaciju dobili, sad ćemo sljedeći par dana dobiti još, oni su isto imali negdje prijateljske utakmice. Eto, već dosta znamo od njih, naš cilj je biti prvi u grupu i da kasnije u ove kasne kvalifikacije, u elitno kolo, da nam bude lakše, ali prvi je cilj proći i drugi je cilj biti prvi u grupu. I to nam je cilj. Imamo jako dobru generaciju, ali niko nam neće ništa pokloniti. To momci znaju i moramo tu puno raditi i biti spremni na sve scenarije. Tako. Evo, znamo da je bilo nekih debitanata, recimo Baković, kako ste s njima zadovoljni?
Dobro, dobro. On je momak koji je igrao u Osijek junior i za drugu ekipu, eto, zaslužio je poziv, eto. Svi ti momci su tu zbog razloga zašto ja smatram da su oni najbolji u svojoj generaciji, u cijelu Hrvatsku. I samo nek radi svaki dan. Ja ne volim nikoga faliti, zašto mislim da ti momci u tih godine trebaju šutiti, raditi. Svi idu dobar smjer prema seniorski nogomet, što je najbitnije. Bit će to, naša budućnost je uvijek dobra u Hrvatsku što se tiče nogometnih igrača i mislim da tu nećemo imati nikakav problem.